Hrgović, tu je i buket cvijeća. Filipe, dobrodošao. Kakve su dojmovi, uspio si prespavati koju noć nakon najveće pobjede definitivno u tvojoj karijeri? Jedna od rijetkih koja ti ovakve ozljede ostavila, ali ako si takav izašao kao pobjednik, onda znamo da je bilo. Dobio sam cvijeće simbolično, zato sam skoro poginuo u ringu od svojih prijatelja iz Fav Beta. Pa ništa, evo, stigao sam, sve dobro. Sretan sam što sam pobjedio. Izgleda se ovo. Kako si hejter? Ne samo da ga je pobjedio u dramatičnom meču gdje je bio i veliki preokret, nego je taj meč bio i dio velike priredbe Anthony Joshua i Usyk 2. Filipe, neću puno dužiti, dajem ti uvodnu riječ kako te bi doma meč ostavio. Pozdrav svima, hvala vam na lijepom dočeku. Pa evo, kao što sam rekao, i kao što se vidjeli, meč je bio težak. Ni ja, ni moj tim, ni malo ljudi očekivalo ovako težak meč. Kinez je stvarno pokazao da je tvrd orah. Iznenadio me i na kraju pobjedim. Tako da sretan sam zbog toga, stvarno. Sam sretan što sam, kao što sam rekao, u meču kad nije bila moja neka noć, nije bila moja najbolja izvedba, nije sve išlo glatko, našao sam snage, eto, da i u tom scenariju pobjedu našao sam način. Jer je on vjerojatno mislio da me rušio legitimno, tako da sigurno da mu je to bio veliki vjetar u leđa. A meni, eto, bez obzira i što me nije pogodio kak treba, s te psihološke strane me šokirao i unazadio i psihološki i bodovno. Na loš dan nađu način da pobjedim. Tako da, za mene je bila to malo loša noć, kad se probudiš na krivu nogu, nije sve išlo glatko kak je u većini slučajeva. I kažem, on me iznenadio i rušio, ali našao sam način da preokrenem i da donesem pobjedu u Hrvatsku.